Lik i dijelo Bana Jelačića nastavlja zbližavati Hrvate u Vojvodini s Hrvatskom, ali i srpski i hrvatski narod. Tome je cilju usmjereno potpisivanje ugovora o suradnji grada Zaprešića i Hrvatskog nacionalnog vijeća. Hrvatskoj zajednici u Republici Srbiji sam Ban Jelačić, kao što već znamo, jedna povijesna ličnost je od izuzetnog značaja i radi jedne pozitivne slike Hrvata u Srbiji, ali i kao poveznica hrvatskog i srpskog naroda. I u tom smislu grad Zaprešić kao podrška je od izuzetno velikog značaja da se pokaže i suradnja na višim razinama između dvije države, a onda to naravno se može pretočiti u jednu izuzetno pozitivnu priču. Riječi su čelnice Hrvatskog nacionalnog vijeća Jasne Vojnić poslije potpisivanja ugovora u četvrtak u sjedištu vijeća u Subotici. Podsjetit ćemo, najpoznatiji hrvatski Bane rođen je u Petrovaradinu u Vojvodini, gdje je njegova rodna kuća i sjedište ovdašnjih Hrvata, a živio je i pokopan je u Zaprešiću, koji baštini njegov lik i djelo. Potpisivanje ugovora, kako objašnjava gradonačelnik Zaprešića Željko Turk, institucionalizacija je dugogodišnje suradnje vodstva Hrvatske zajednice i grada pokraj Zagreba. On se prije svega odnosi, rekao bih, na četiri sektora. To je razvoj i suradnja u procesu kulture, kulturne razmjene identiteta. Ona je sastavnica kako kulture, tako i obrazovanja, zajedničkog razvoja turizma i civilnog društva. Definitivno da je Ban Jelačić poveznica. Jasno da, rekao bi danas, da je u Republici Hrvatskoj visoki stupanj demokracije kada riječ o narodima koji žive u Republici Hrvatskoj. I jasno je da želimo na sličan način da se odnosimo i odnose i u onim državama gdje žive Hrvati. Željko Turk, koji je i član predsjedništva HDZ-a u Hrvatskoj, podržao je političke predstavnike Hrvatske zajednice i njihove aktivnosti u oči travanjskih izbora u Srbiji. Poslije Subotici i Davankuta, gdje je bio na izložbi fotografija križeva kraj Putaša, on je u petak trebao posjetiti Novi Sad i Petrovaradin.